A ja ću u nastavku o današnjoj sjednici Doma naroda, neusvajanju državnog proračuna, prijevremenim izborima u Republici Srpskoj, Dodikovom odlasku u Rusiju, razgovarati upravo komentirajući naslovnice dnevnih novina. U tome nam ovoga utorka pomaže Sedin Čenan, urednik portala vijesti.ba. Idemo ga pozdraviti. Dobro jutro, dobrodošli, poštovanje. Izvolite, udobno se smjestite. Evo, dakle, prokomentirao sam otprilike, odnosno prelistao naslovnice dnevnih novina, sada ćemo zajedno prokomentirati, no ipak, budući da je vijest kasno sinoć, rano jutros, pa se ne nalazi na naslovnicama dnevnih novina, želio bih da nju prvo prokomentiramo. Dakle, ono što je pratio cijeli svijet jučer, sastanak u Bijeloj kući između Benjamina Netanjahua i Donalda Trumpa, čini se načelan dogovor postignut, jutro stižu i brojne reakcije, napravljen mirovni plan od 20 točaka. Jeste li vidjeli otprilike kako on izgleda i što mislite, hoće li zaživjeti u praksi? Da, otprilike vidio sam i sada je sve stvar toga kakav će biti odgovor Hamasa. Koliko sam shvatio, Hamas je jedini koji tek treba da vidi taj sporazum. Juče je bila neka njihova reakcija u kojoj su rekli da nisu dobili taj dokument koji sadrži 20 tačaka, tako da dosta su onako precizni uslovi, dosta su kratki rokovi, 72 sata je dat rok za puštanje preostalih taoca koje drži Hamas i vraćanje tijela onih koji su preminuli. Tako da je to, čini mi se, prvi korak. Poslije toga, ako sam dobro shvatio premijera Izraela, dogovor ne vrijedi. Tako da vidjet ćemo 72 sata pred nama, odnosno sada već nešto manje, vidjet ćemo šta će od svega toga biti. Međuvremenu, dakle, stižu i prve reakcije. Netanjahu se ponovno oglasio iz SAD-a, poručio kako neće biti palestinske države. Trump se složio sa mnom, bar tako tvrdi izraelski premijer. Čeka se, dakle, još uvijek reakcija Hamasa, međutim, arapske islamske zemlje reagirale su na američki plan za Gazu, imaju samo riječi hvale za Trumpa. Analitičari kažu bolje ikad nego nikad, ali ima oni koji kažu sad je prekasno. Kao ako gledamo sve ono što se događalo u prethodnih nekoliko mjeseci, broj mrtvih, porušenih zgrada, genocid koji je počeo. Tako je, za one koji su poginuli, za one koji su ubijeni, za one koji su raseljeni, naravno sada je prekasno. Međutim, života u Gazi još uvijek ima i za te ljude koji su još uvijek tamo, koji su izloženi tim stravičnim napadima, još uvijek nije kasno i nekako čini mi se da svi jedva čekaju da se to okonča i upravo je vrlo važan ovaj stav arapskih zemalja na koje je Trump, čini mi se, prebacio odgovornost da ubijede i uvjere Hamas da ovo mora biti kraj i da se mora prihvatiti ovaj sporazum, tako da će njihova uloga u cijelom tom procesu biti izuzetno značajna i takva njihova reakcija zapravo je i poruka Hamasu. Da, očito ne možemo jednim glasom govoriti kad je riječ o Bosni i Hercegovini ni o ovoj temi. Možda se pokazalo na posljednjoj sjednici Opće skupštine Ujedinjenih naroda. Vidjeli smo kako je reagirala, dakle, naša misija u New Yorku, kako se pokazala i što je uradila naša delegacija za vrijeme izlaganja Benjamina Netanjahua, ali vidjeli smo reakcije koje su slijedile prvenstveno iz Republike Srpske i Srbije. Što nam to govori? Pa nismo mi toliko ni važni u tim globalnim i svjetskim okvirima, je li naša delegacija napustila ili nije. Uglavnom, to je na kraju iskorišteno za neke unutrašnje političke obračune na koje smo navikli nakon svake sjednice Generalne skupštine UN-a, u kojoj se samo nađe neka nova tema za prijepor, za svađu, prije svega reakcijama iz Republike Srpske, čija vlast na sve načine svijetu želi pokazati da su oni na pravoj strani, dodvoriti se nekim zapadnim pa i diplomatiji Izraela, a sve s jednim ciljem, a to je pritisak koji imaju uvođenjem sankcija Dodiku i ostatku režima. Evo, dok razgovaramo i gledamo inserte sa obraćanja predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića, koji će otprilike za sat vremena biti na toj vašoj poziciji, kako biste ocijenili njegov govor u Ujedinjenim narodima? Pa, on je posvetio jedan dosta dobar dio svog govora Gazi, tako da i jednu vrlo važnu stvar je rekao, a to je da je Bosni i Hercegovini tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu bio uveden embargo na oružje, a da sada živimo embargo na demokratiju i zaista mogao bi se složiti s tom jednom konstatacijom. Mislim da je to bila neka
ključna njegova poruka ljudima, odnosno predstavnicima ovih zemalja koje su bile na Generalnoj skupštini. Sa inozemne političke scene vratimo se na našu domaću bosansko-hercegovačku. Danas sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo malo prije sam i predočio ono o čemu piše i Dnevni Avaz i nezavisne novine. Hoće li propasti još 213 milijuna konvertibilnih maraka? Što mislite, telefonska hitna sjednica, hoće li biti rezultata? Pozitivnog, naravno. To trebamo vidjeti i to je prije svega dogovor na relaciji SNSD i HDZ. Dakle, ukoliko oni nađu dogovor, mi nećemo propustiti 200 milijuna maraka, već smo propustili jednu tranšu. I ja sam malo prije provjeravao, mi od 24. jula prošle godine govorimo o rokovima, o planu rasta. Imali smo 24. juli, pa 17. septembra smo poslali neki dokument u Brisel. Brisel je to odbio, pa su nam dali rok do decembra, pa mart, pa maj, pa juli ove godine i mi smo izgubili preko godinu dana u priči o tome, o propuštanju rokova i novca iz plana rasta. U tom kontekstu digresija, Marta Kos tijekom posjeta prošlog tjedna kaže kad završimo pregovore popet će se na vrh Maglića. Hoće li se tamo ona ikad popeti? Pa ona sigurno neće biti na funkciji koju obnaša, možda kao neka penzionerka eventualno, mada nisam siguran da će ikad. Tako da i ovo propuštanje novih 200 milijuna ne bi trebalo da nas iznenadi nešto pretjerano. Međutim, kažete, odlučit će HDZ i SNSD, ali Staša Košarac, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, proteklog tjedna je, dakle, parafrazirat ću sada, kazao, europski put Bosne i Hercegovine ovisi od toga šta će reći Banja Luka. Da. Dakle, oni, pa dobro, oni imaju mehanizam taj da evo danas se uopšte ne održi sjednica Vijeća ministara. I mi imamo potpuno javno i otvoreno, Milorad Dodik već 2 mjeseca govori da tu priču o evropskom putu treba zaboraviti, da od nje nema ništa. To je savjetovao novom premijeru Republike Srpske, gospodinu Miniću, da se tim pitanjem uopšte ne trebaju baviti. Naravno, sad treba uzeti u obzir to da nisu sve to dijela, ono što Dodik govori, često se u praksi prokaže drugačije, tako da je pitanje neke njegove odluke danas i eventualno neke trgovine, jer on uvijek kada daje nešto, očekuje nešto za uzvrat. Spominjemo i HDZ, lider ove stranke Dragan Čović, jučer u izjavu za televiziju Herceg Bosne, kaže da je bolji prijatelj s Bakirom Izetbegovićem nego sa Miloradom Dodikom. Pa to nisam siguran, naravno. Pa vidimo, mi pratimo situaciju, ali mislim da time Dragan Čović stavlja jedan dodatan teret na leđa Izetbegoviću. Nije baš ne koristi mu baš takva izjava. Hajde da se osvrnemo i na samog Milorada Dodika, koji je otišao u Soči sudjelovati na jednoj konferenciji na kojoj će se obratiti Vladimir Putin. Znamo da će sutra Rusija i službeno preuzeti predsjedavanje Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda. Šta Dodik želi i pokušava od Moskve i Rusije u ovom trenutku? Pa Dodik otprilike Moskvom i Rusijom prijeti Zapadu. Dodik ima niz evropskih zemalja koje su mu, pa i baltički, koje su mu uvele sankcije, ima Sjedinjene Američke Države i on se nada da će biti vidljiv na način ako bude blizak Putinu, jer njemu drugih opcija nije nešto ni preostalo. On nije poželjna adresa bilo gdje, niti na bilo kojoj adresi na zapadu može biti relevantan sagovornik od Brisela do Vašingtona. Tako da on ide tamo gdje može, to je Rusija, to je eventualno neki sastanak s Putinom, to je Mađarska i to je Srbija. I to su 3 zemlje u kojima Dodik, čini mi se, svake sedmice obiđe po jednu. Je li mu onda dobar savjet dao Elmedin Konaković, ministar vanjskih poslova, ovo o čemu piše oslobođenje, da ga je savjetovao da uči od Orbana? Je li to bio dobar savjet? Pa nisam baš siguran da bi trebalo učiti od Orbana. Koliko ja vidim, Evropska unija i skoro većina zemalja Evropske unije je nezadovoljna onim što Orban radi. Orban možda radi neke dobre stvari za mađarsku ekonomiju, možda u tom dijelu da bi mogao naučiti nešto s obzirom na stanje u kojem se nalazi ekonomija Republike Srpske. Milorad Dodik je otišao u Soči nakon što je održana jučerašnja sjednica glavnog odbora SNSD-a. SNSD je odlučio da će sudjelovati na prijevremenim izborima za predsjednika Republike Srpske. Do tada će dobiti Republika Srpska v.d. predsjednika, pišu nezavisne novine. Je li ovim potezom SNSD i Dodik pokazao zapravo da
nisu jači od države kako su to pokušavali predstaviti? To se pokazalo zapravo, međutim ne bih ja ovdje još uvijek vidim da se već proglašava poraz Milorada Dodika. Svjedoci smo mi u proteklih 20 godina dosta tih primjera kada Dodik nešto kaže, nešto uradi, donese od neku odluku pa je povuče. Svaki put nakon toga Dodik je ostajao na vlasti i suvereno vladao Republikom Srpskom. On i dalje upravlja, dakle da se ne lažemo, on i dalje najmoćniji čovjek u tom entitetu. On je jučer poslao, jel tako, i potpisao prijavu SNSD-a za prijevremene izbore, dakle CIK-u njegov potpis još uvijek vrijedi i to tamo čini mi se gdje je to najvažnije, gdje se kadrovska rješenja slažu, on je taj koji upravlja ko će biti premijer, ko će biti kandidat za predsjednika i vjerovatno sutra predsjednik Republike Srpske, tako da ovaj dio presude, tumačenja presude o tome da li on može ostati predsjednik SNSD-a, mislim da je potrebno što prije da dođe do javnosti, da li od suda, da li od visokog predstavnika, jer ovako čini mi se da je gospodin Vukanović jučer rekao da je ovo savršena situacija za Dodika gdje ima presudu koja kaže da je njemu zabranjeno političko djelovanje, a on itekako djeluje. I taj potpis CIK-u je dokaz toga. Istom temom se bavi i Večernji list, izdanje za BiH. SNSD ide na izbore, vjerovatno Karan protiv Blanuše u utrci za čelnika Republike Srpske. Jučer je istekao rok. 5 političkih subjekata, 2 neovisna kandidata. Ima li itko šanse protiv SNSD-a na ovim prijevremenim izborima? Pa teško, čini mi se da je Dodik uspio u svom biračkom tijelu, u svom glasačkom tijelu koje je još uvijek većinsko ubijediti tamošnju javnost da je on žrtva jednog montiranog procesa. U sve to imamo vrlo važnu činjenicu da Partija demokratskog progresa neće ići na izbore. Imamo situaciju gdje je kandidat SDS-a, makar po tvrdnjama gospodina Vukanovića, nije unaprijed dogovoren i već su to neki tonovi unutar opozicije koji im itekako umanjuju šanse u odnosu na jedan kompaktan i jedinstven SNSD okupljen oko Dodika. Za kraj ćemo prokomentirati ono o čemu piše Oslobođenje, dok se političke stranke, političari bave imenovanjima i svojim prepucavanjima. Ostali građani pokušavaju da žive normalan život i neki spajaju kraj s krajem. Rudari žele novac, plaćene doprinose, piše Oslobođenje. Vidjeli smo nekoliko dana su štrajkovali glađu. Danas ćemo u našoj emisiji govoriti o problemu u Kokser i Lukavac, štrajk zdravstvenih radnika u Hercegovačko-neretvanskom kantonu i tako dalje i tako dalje. Brine li ko u ovoj našoj zemlji o običnom malom radniku? Pa mislim da teško je sad govoriti, sve su to različite neke teme i Koksara koja ima i privatno vlasništvo, rudari žele novac, plaćene doprinose. Bio je neki sporazum sa rudarima Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, jasno su se odredile neke smjernice šta je potrebno uraditi, koliko uglja, široko čelo se mora izvući iz Zenice, ništa od toga nije urađeno i mislim da malo trebamo početi i gledati šta je do nas, šta smo mi uradili da bi neke plaće bile isplaćene, a prije toga moraju biti zarađene. Tako da sve te priče imaju dvije strane i ja preporučujem svima da poslušaju dvije strane pa da donesu neki svoj sud. A mogu čuti obje strane upravo zahvaljujući jutarnjim programu javnog radio-televizijskog servisa. Kolega Čenan, hvala lijepo za gostovanje, analizu aktualnih tema. Hvala na pozivu. Sedin Čenan, urednik portala Vijesti.ba, bio je naš gost. Ostanite s nama, ostanite uz Jutro za sve.